Ovo je prvi hrvatski fitness model koji se s nekog međunarodnog natjecanja u Lijepu našu vratio sa zlatnom medaljom. Kategorija fitness modela razlikuje se od klasičnih bodybuildera. Ne smije biti prenabildan, previše onako u žilama sa previše mišića, bitna je onako jako sklad, bitna je simetrija, bitna je pojava i nastup. Denis je osvojio prvo mjesto na balkanskom, a potom i na europskom natjecanju vodeće svjetske Natural Bodybuilding i Fitness Federacije, jedine koja provodi doping kontrole natjecatelja, što znači da steroidi nisu dopušteni. Ja sam dokazao da je stvarno moguće ostvariti rezultate, osvajati medalje, dakle na potpuno prirodan način, znači koristeći samo dopušteno ovu suplementaciju, dodatke prehrane, jeli, ali uz konstantan discipliniran trening. Trud uložen za postizanje savršeno isklesanog tijela pada u vodu ako se ne uvježba i takozvani posing. Recimo nekakav relaks ovako od napred bi bio, znači ovako nešto, okret sa strane. Recimo ovo su na primjer prsa sa strane, gdje se znači vide biceps, gdje se vide prsa, gdje se vide ramena. Ovo je na primjer dupli biceps. Zatim postoji leđa sa druge strane. Ako ste se pitali zašto su fitness i bodybuilding natjecatelji obojeni u smeđu boju, odgovor je sasvim jednostavan. Jako puno doprinosi svjetlo i boja koja pokazuje još veću tu definiciju, još veću separaciju, znači odvojenost mišićnih skupina, jednostavno cijelo tijelo izgleda još impresivnije. Denis je zakoračio u peto desetljeće, no to nije izgovor da ne drži do svojeg zdravlja i tjelesne aktivnosti. Kako bi izgledao besprijekorno, strogi režim treninga i prehrane provodi svakodnevno. Dva treninga sa utezima, jedan aerobni, hrana je ono, sve se važe, zna se točno koliko ugljikohidrata, koliko proteina, koliko masti. Baš poput većine fitness modela, i Denis se često susreće s predrasudama koje imamo o isklesanim Apolonima, da su umišljeni egomanijaci koji ne vide dalje od vlastitih mišića. Pa to vjerojatno mi se možda zbog onih ogledala silnih koji su u poteretani postavili, koji nisu samo za gledanje, da se čovjek gleda da li je lijep ili nije, nego da vidi i provjeri da li ispravno izvodi određenu vježbu. Iako Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje barem 30 minuta tjelovježbe svaki dan, neke statistike kažu da se na to odlučilo samo oko 5% Hrvata. Pošto je stvarno poražavajuće, definitivno. Kad se meni čini zapravo da svi vježbaju, kako sad nastupu teretani, sve koje znam vježbaju, on kaže kako su 4%, meni se čini kao da svi oko mene vježbaju. Ali je, mislim da ljude definitivno treba educirati i treba motivirati da krenu. Ako ste nezadovoljni svojim tijelom i želite smanjiti mase naslage ili povećati snagu, kondiciju, te izgraditi mišiće, ne preostaje vam ništa drugo nego da se pokrenete i promijenite prehrambene navike. Izbaciti prerađene namirnice, šećere, ove nekvalitetne pekare i takve stvari i krenuti se hraniti što cjelovitim, što manje prerađenim namirnicama, znači povrćem, mesom, voćem i tako to, što prirodnijem obliku hrana, evo. Ne morate poput Denisa na natjecanja, ali barem ćete vaš bikini ili kupaće gaćice sljedećeg ljeta ponosno prošetati plažom.